Četvrto. Medicina i zdravlje. 20. Bešika muči i mlade. Izvor, časopis Mozaik, postavila redakcija. Nesposobnost da se zadrži mokraća još je i danas zabranjena tema. Većina onih koje muči taj problem stidi se da govori o njemu čak i pred svojim ljekarom. Potajno pate duševno i sve više se povlače iz društvenog života. Inkontinencija se može u mnogim slučajevima uspješno liječiti i često čak sasvim izliječiti. Ako to nije moguće, razna pomagala mogu tim osobama omogućiti manje više normalan život. Ima raznih vrsta inkontinencije mokraće. Zavisno od uzroka poremećaja u obzir dolaze vrlo različiti postupci liječenja, na primjer vježbanje dna zdjelice, električni podržaj, terapija lijekovima, ali i hirurški zahvat. Postoje tri glavne vrste slabosti bešike. Stresna ili inkontinencija zbog opterećenja nastaje pri pojačanom pritisku na mjehur uslijed iznenadno povećanog pritiska u trbuhu, na primjer zbog smijeha, kašlja ili dizanja teškog tereta. Ako je mišić zatvarač na mjehuru oslabljen porođajima, operacijama ili promjenama u tkivu, više ne može izdržati na jednom povećano opterećenje. Stresna inkontinencija pogađa ponajviše žene. Za nagonsku inkontinenciju tipična je iznenadna potreba za mokrenjem i spontano pražnjenje mjehura. To može biti posljedica neke akutne zaraze ili hronične upale mjehura. Međutim, u mnogim je slučajevima riječ o preaktivnim mišiću mjehura. Inkontinencija prelijevanjem ili kapanjem muči osobito muškarce u kojih se povećala prostata. Njima suženost mokraćne cijevi sprečava isticanje mokraće, pa se mjehur ne može potpuno isprazniti i preliva se. Pouzdana pomoć poboljšava svakodnevicu. Tom tegobom pogođene žene imaju na raspolaganju uloške koji vrlo dobro upijaju tekućinu, elastične pelene ili nepropusne gaćice. I za muškarce ima posebnih pomagala. Osobitu pažnju treba posvetiti i njezi kože, jer zbog dodira sa mokraćom lako može doći do kožnih nadražaja i upala. Pogodni su blagi losioni za pranje i ulja za kupanje te masti koje sadrže cink. U mnogim se slučajevima može slabost mjehura popraviti gimnastikom dna zdjelice. Vježbe su jednostavne i mogu se stojećki izvoditi gotovo svuda. Stegnite mišiće dna zdjelice, anus, vaginu i mokraćnu cijev i zadržite napetost na trenutak. Ponovite to više puta. Varijanta u ležećem položaju. Lezite malo raširenih nogu, napnite mišiće donje zdjelice 5 sekundi, zatim ih 5 sekundi opustite. Ponovite to 10 puta. Thank you.